Ja idem prema Jesenicama, pogledajte samo gore, ljepotu planina ovih. Sunce tek izlazi, tako da ih je obasjava. Prelijepo je. Nisam bio u Jesenicama sigurno godinu dana. Fino su ovo napravili ovaj ulaz. Identičan kao ovaj, mislim nije baš identičan, ali sličan je ovom postojećem ulazu. Znači ovo je desna cijev tunela Karavanke. I nisam uspio snimiti ništa u tunelu, snimit ću za neki 2 dana, ponovo ću ići gore pa ću snimit. Sad se vraćam. I ja sam ulazio neki kilometar i pol u tunel, nisam dublje tamo, nisam prema Austriji ulazio. Idući put ću vjerovatno malo se gore provozati da vidite šta ima. I evo me ponovo. Prošli put kad sam išao u tunel Karavanke, trebao sam snimiti, tako sam obećao i nisam uspio, imali smo posla. Pa evo, idem gore ponovo nakon 10 dana. Da malo snimimo unutrašnjost tunela, da vidimo dok su stigli sa radom. Tunel je znači probijen davno, već mu radi ovu drugu fazu betonaža, obloge, odvodnja i sve to, instalacije, i to se radi, ali snimit ćemo eto da vidimo kako napreduju radovi. Prošli put kad sam snimao ova brda gore, nije bilo snijega. A pogledajte sad. Sve je zabijelo i to snijeg je baš nisko sišao dole. Skoro pa u sela. Moglo bi ovdje biti zastoja. Ulaz u Austriju, ali neće, nema kamiona, dobro je. Mi ovdje svakako skrećemo. Skrećemo u Jesenice. Ovo je moja slika ovdje, ova tunel. Ugasi mi se kombi. Ovo mjesto ovdje se zove Hrušica. A gore pravo od Jesenica, sad u ovom smjeru gdje ja idem, gore je Kranjska gora.